Krupni poduzetnici dobivali su koncesije potplaćivanja ministara. Država je postala krava muzara koji mora hraniti narod. Strani zajmovi nestajali su u krugovima dvorske kamarile i čvrsto povezane buržoazije. Krupnom kapitalu i bankarima posebno je bio zanimljiv industrijski najrazvijeniji Zagreb, odakle je bez mnogo prikrivanja izvlačen novac. Ja ispričat ću vam priču skroz od početka kako smo izgubili bitku bez ispaljenog metka o ljudima što trguju, a u stvari nisu trgovci i slučajno baš znaju gdje se ulažu svi novci. Uglavnom su stari, debeli, nekima fali kosa i kao Berlusconi jedu kuglice iz nosa, jer nama je bio rat, a njima je bio brat. A ako znao si previše stari ratatatat, trgovali su ljudima, zemljom, imali su lobby. Banda je sve preuzela sa pričom o Evropi i po svijetu kad ćeš hodat, javnu tajnu ću ti odat. Nismo ginuli da bi nas mogli sutra kupiti i prodat, jer sjebali su medije, sjebali su i nogomet, sjebali su i glazbu, a sjebat će i internet. Uništili su i seljaka, ubili su i radnika i uzimali su sve više dok je vladala panika. Sve su to podijelili među sobom i svojima. Vidjevši ja to, obratio sam se mojima. Prirodo, životinje, čista vodo, dragi žitelji, od danas pa nadalje i mi imamo kraljevske obitelji. A na pismenom testu predmet privatizacija. Po abecednom redu sine pala je cijela nacija. I puno smo dužni, ali ne smijemo biti tužni, jer kako će nas prodat ako budemo jako ružni? Kila kruta 6,99, litra pitke vode 4,99, liječnički pregled 9,99, litra goriva 7,99, režije kako kome 99, odjeća i obuća puno 99, godišnji odmor luksuz 99, život neprocijenjivo 99. Kad se razišao dim, vukovi su već pojeli ovce, a trgovci prodali narod i uzeli grde novce. Prvo te osiromaše, kupe te da te preprodaju, jer uvećaju ti vrijednost da te prije dalje prodaju. A kad prodaju te strancima, nikoga nije sramota, jer svi žele okusit malo zapadnog života. I kako mijenjaju stranke, tako mijenjaju fotelje, a ortak vlasnik banke im ispunjava sve želje. Pa stižu nove firme, stari ljudi nove trase, prodaje se i gradi da se napune stare kase. Turizam je riješen, a boga mi je i obala, stranci gotovina i na nekretnine navala. A vijesti su sapunica i to dobro zna se, oni su izmislili mafiju za glupe šire mase. A mase kad su shvatile, a trebalo im je dugo, a zaključili su ovo jer nisu mogli ništa drugo. Sve su nas prodali, mi smo ispali levati, firme su u stečaju, ko će plaće da nam isplati? Neko treba odgovarat, ali tih baš više nema, a ko da su još tu sa ovom hrpom problema. Kila kruta 6,99, litra pitke vode 4,99, liječnički pregled 9,99, litra goriva 7,99, režije kako kome 99, odjeća i obuća puno 99, godišnji odmor luksuz 99, život neprocijenjivo 99. Kila kruta 6,99, litra pitke vode 4,99, liječnički pregled 9,99, litra goriva 7,99, režije kako kome 99, odjeća i obuća puno 99, godišnji odmor luksuz 99, život neprocijenjivo 99. Ja sam gotov, sada vi 99, 99, 99, 99, 99, 99, 99, 99.